Raduje nas da smo se uključili, da smo pokrenuli ovu akciju Želiš se mijenjati za mjesto. Ona, ta akcija nije nova u Hrvatskoj, ta akcija je nova možda na području Slavonije. Evo, nadam se da će i svi ostali gradovi se uključiti u ovu akciju. Postavljanje plakata, promotivne akcije, suradnja s policijom, nadzor već postojećih žuto označenih parkirališnih mjesta. To je tek dio aktivnosti koje će se odraditi u sklopu nove kampanje Županijskog društva multiple skleroze. Iako je možda ovo jedna, za osobe s invaliditetom, možda jedna mali pomak i mala jedna društvena, građenje svijesti, nekako ova parking mjesta još uvijek su nam veliki problem. Društveni, ne samo prometni. A glavni cilj je mijenjati svijest građana. Za osobe s invaliditetom posebno označena žuta mjesta nisu povlastica, već izjednačavanje mogućnosti s drugima kojima prijeći nekoliko metara više ne predstavlja problem. Osobama s invaliditetom to je nekad nepremostiva prepreka. Pored toga što vam oduzima to pravo na izjednačene mogućnosti, ujedno vas i ponižava, diskriminira i frustrira, zato što evo, mi smo kažnjeni jer nismo mogli pristupiti, a željeli smo tom objektu, a onaj ko se parkirao nije kažnjen. Ja se nadam da ćemo ovime na neki način ipak malo potaknuti naše sugrađane i vozače da promišljaju o tome. Da promišljaju o svojim postupcima, podsjetit će ih i policija koja se uključila u ovu priču. Policijski službenici, policijska uprava Brodsko-posavske posebno postaje prometne policije, znači njihovi djelatnici u kontinuitetu svaki dan vrše nadzor i sankcioniraju vozače represivno, znači koji nepropisno parkiraju, odnosno parkiraju na mjesta označena za parkiranje vozila osoba s invaliditetom. Smatramo i mi da ćemo s ovom akcijom malo podići svijest građana i evo, možemo najaviti da ćemo u narednom periodu pojačano vršiti nadzor tih mjesta i evo, samo ovom najavom preveniranje ćemo možda postići najveći korak. A sljedeći korak nakon fotografiranja osoba s invaliditetom koje su odradili članovi fotokluba Kadar SB, bit će postavljanje fotografija po gradu. Mislim da je jako važno u ovom trenutku reći da je cilj ove kampanje u stvari personalizirane fotografije i da su to lica koje naši sugrađani prepoznaju, da su to u principu osobe koje često viđate u gradu i kad se budete, to jest oni koji zloupotrebljavaju ovo parkiralište mjesto, kad se parkiraju pa vide recimo Bornu ovako nasmijenog, onda moraju razmisliti da li da to stvarno naprave ili da se ipak prebace na ono drugo parkiralište mjesto. Jako je važno reći da evo, ako u ovoj kampanji uspijemo barem jednog zločestog vozača naučiti da ne zloupotrebljava ovo mjesto, onda je kampanja uspjela. Ja sam siguran da to hoćemo i da ćemo uspjeti. Dio kampanje bit će i pravilno označavanje već postojećih žuto označenih parkirališnih mjesta, te inicijativa da ih je na određenim frekventnim lokacijama u gradu još veći broj.